Da, sigurno veliki ulog u utakmice. Prvih 15 ili 20 minuta mi smo se tražili, očito važnost utakmice, nervoza pa i neki detalji koji se meni nisu svidjeli kako djeluju moji igrači, pogotovo u defanzivnom dijelu. Šibenik imao kvalitetniju tu pas igru, par puta nas doveo u situaciju da dobijemo zgoditak. Međutim, nakon 20 minuta smo se počeli dizat i rekao bih od 20. do 45. minute da smo možda najkvalitetniji dio utakmice danas odigrali, gdje je samo zahvaljujući Labroviću Šibenik je otišao na odmor samo sa minus zgoditkom. Da, početak drugog poluvremena, Šibenik vrlo kvalitetno reagirao, doneo nam razmišljanje kao svakom treneru u takvim situacijama, da li će se totalno utakmica okrenuti u stranu Šibenika. Na našu sreću kvalitetno smo reagirali, izvanredan zgoditak iz nelagane pozicije glavice nam je doneo jednu mirnoću, jednu stabilnost. Nakon toga su otpustene kočnice i mislim da nakon toga i trećeg zgodita utakmica, bez obzira što je još trajala, mislim da je bila riješena. Ja mogu samo reći hvala dečkima. Živjeli smo za ovu situaciju od prvog dana proljetnog dijela priprema. Vjerovali smo da ćemo doći u situaciju u kojoj smo došli danas i na pravi način smo reagirali pred punim gledateljstvom, pred hrvatskom javnosti. Mislim da u ovom trenutku mogu samo reći hvala tim dečkima što sam bio na čelu s njima, da su puno odricanja imali, puno žrtve, ali na kraju vjerujem da se svima isplatilo. Mi smo izuzetno sretni, ponosni što smo nakon 8 godina bili mi ti, ja kao trener, moji suradnici Zoran Kastel, Bojan Golub, Davor Marčetić, uz upravu, navijače, ove igrače, vratili prvoligaški nogomet u Varaždinu. Mom kolegi, znam da mu nije lako, želim, nije kurtoazije, jer ja i Bora se znamo jako dugo, želim mu zbilja puno, puno sreće i evo, ako mogu reći da ću biti veliki navijač Šibenika u kvalifikacijama, da i Šibenik uđe u prvu hrvatsku nogometnu ligu. Još jedan put hvala predivnim navijačima u današnjoj utakmici, hvala divnim dečkima koji su demonstrirali da ovo proljeće smo mi kvalitetniji i da smo na kraju zasluženo vratili se na prvoligašku scenu hrvatskog nogometa. Hvala gospodine.